moji, prije nego što krene sami video, želim obavijestiti one koji ne znaju da darujem iPhone 14 novi, crveni zapakirani, na svom Instagram profilu. Ukoliko niste upoznati, pravila vam pišu na mojoj posljednjoj objavi, ostavit ću vam ovdje sliku da znate o kojoj slici pričam. Pravila su vrlo jednostavna, ukoliko se još niste priključili, možete se priključiti, pošto pobjednika izvlačimo sutra u utorak u 20 sati će biti live na Instagram profilu kojeg ću vam napisati ovdje, a i možete to vidjeti na mom storiju, tako da ukoliko želite osvojiti iPhone 14, odite na Instagram, ostavit ću vam svoj link u opisu ovog videa. I to je to, bacamo se na video. Hey, what's fucking dope, ja sam Ela i dobrodošli na moj kanal i u još jedan creepy time, ljudi moji. Kao jednu epizodu ovog serijala sam vam planirala napraviti neki kao priču o duhovima, nekom zamišljenom liku, kao neka urbana legenda, i onda mi je pa na pamet Slenderman, pošto je onako najpoznatiji. I onda sam se sitila jednog starijeg slučaja koji je meni jako fascinantan i koji se jako, jako zanimljivo završio, tako da mi je palo na pamet da napravim ubojstvo na račun Slendermana. Znači, nekako smo uvrstili neku urbanu legendu sa pravim životom, tako da stvar bude još jezivija i strašnija. Koliko god ti izmišljeni likovi bili strašni, onako duhovi, ne kažem da duhovi ne postoje, ali koliko god ti neki izmišljeni likovi bili strašni, mislim da kad ih spojimo sa pravim životom da postanu još nekako strašniji, tako da sam vam danas htjela ispričat ubojstvo Slendermana. Prije nego što krenemo sa videom, želim vas posjetiti na kod Scary koji vam daje 15% popusta na sve sa ela.shop, link vam je u opisu ovog videa. Ukoliko ste osoba sa TikTok live-a, danas smo ostvarili top 8 live na cijelom Balkanu, šminkali smo se za upravo ovaj video i to je ovaj make-up koji upravo gledate. Ovim putem želim pozdraviti Roka i Nano, Nano mi je posla 1001 ružu na TikTok live-u, znači ne mogu vjerovati, nisam to u životu vidjela, a Roko je razvalija i poslala lava. Tako da sam odlučila da im pošaljem nešto sa svog shopa, poslat ću i neki duks, neku majicu, maskicu, vidit ću šta oni budu tili. Tako da jedan veliki pozdrav njima i ukoliko niste upućeni, stari TikTok od 350.000 mi je banan, tako da imam novi profil Dizzy Jerković i imate link također tog novog TikToka u opisu ovog videa. I ništa ljudi moji, bacamo se na još jedan jako strašni video. Ukoliko niste upućeni, lik Slendermana je izmišljen na stranici Creepypasta. Meni je jako fascinantan i planirala sam napraviti neki video možda o Slendermanu kao o njegovoj priči, ali znamo svi da Slenderman stvarno ne postoji, već je činjenica da je Slenderman samo jedan lik sa internetske stranice. Tako da meni osobno ne bi bila zanimljiva priča samo o nekom izmišljenom liku, ali jako mi je strašna i zanimljiva priča o ubojstvu ili možda pokušaju ubojstva koje se dogodilo jednoj maloj djevojčici upravo na račun Slendermana. Ovaj video bi također mogla biti jedna dobra poruka ne samo roditeljima, nego djeci, da ne bi trebali uzimati sve zaozbiljno što vidite na internetu, a za roditelje definitivno da bi trebali nadzirati što vaša djeca gledaju na internetu, jer stvari koje oni vide na internetu mogu biti doslovno opasne po život. Sve ove priče možda izgledaju zanimljivo na internetu, poput bugimena, poput duhova, vampiri, zombi i tako te strašne stvari, mogu biti jako opasne za malu djecu. Ja vjerujem da ovakve priče odraslima mogu biti zabavne, možda nekakva... Stvarno? Znači, usrala sam se za života. Pička ti materina u svakom videu. Počet ću misliti da je George ukled. Jer ovo je već 7. put da se on pomaka tokom snimanja videa. What the fuck? Samo ćemo ga staviti tu. Iako za odrasle, ovakva vrsta priča, filmova mogu biti ekstremno zabavne, ali za malu djecu mogu proizazvati ekstremnu štetu i mogu im proizazvati neka bolesna i praktički nemoguća uvjerenja. Zapravo sam sigurna da je većina od vas možda čak i čula za ovaj slučaj, pošto je ovo
ovaj slučaj bio svjetski poznat. Prije nego što vas uvedem u sam slučaj, da vam ispričam što je zapravo Slenderman i odakle potiče. Znači, Slenderman je jedna vrsta izmišljenog lika. Zapravo je lik Slendermana izmišljen na jednom Photoshop natjecanju. Znači, ljudi su se natjecali ko će napraviti boljeg lika u samom Photoshopu, znači koji lik će biti strašniji, koji će biti zanimljiviji. I sve to skupa se održavalo na stranici pod imenom Creepypasta. I vjerujem da su se tu ljudi poprilično zabavili, pošto Photoshop je sam po sebi jedna vrsta digitalne umjetnosti. I Slenderman je u principu proizvod jedne vrste umjetnosti, odnosno natjecanja. Ima puno varijacija priče o Slendermanu. On u principu može biti gdje god vi zamislite. Može vam biti čudovište ispod kreveta, može biti čudovište iz šume. Ima mnoštvo priča o Slendermanu na internetu. Postoje čak i neke video igrice o Slendermanu. On je zapravo jedan vrlo visok i mršavi tip. Koža mu je bijela i nema lice. To je zapravo poprilično strašno, zato što kako nema lice, ne možeš mu procijeniti namjere ili šta pokušava napraviti, šta želi od tebe. U nekim trenucima mu zna izrast i više ruku, ima mentalnu sposobnost da mentalno onesposobi druge ljude. Ali najpoznatija priča je ta da Slenderman može ući u um male djece i oteti ih. Slučaj o kojem ja danas pričam se dogodio 31.5.2014. godine u Wisconsinu. U Wisconsinu su živjele dvije djevojčice koje su bile prijateljice. Jedna se zove Morgan Geiser i Anissa Weir. I naravno, kao sva djeca danas, ove dvije djevojčice su imale pristup internetu. Što smo uspjeli skužiti iz cijelog ovog slučaja je što roditelji samih djevojčica zaista nisu bili loši ljudi, nisu imali nikakve loše namjere, samo su pustili svoju djecu bez ikakvih sumnje da je internet toliko toksično i loše mjesto za dvije djevojčice koje su stare svega 12 godina. Tako da odmah na početku vam želim reći da njihovi roditelji ih nisu zanemarivali, bili su zapravo jako dobri i brižni roditelji. Također vam želim reći da postoji i dokumentarac koji je napravljen o ovom slučaju. Mislim da dokumentarac možete naći na HBO kanalu i u samom dokumentarcu smo mogli vidjeti kako roditelji imaju zapravo puno empatije prema svemu ovome što ćete čuti i kako su zapravo roditelji poprilično nevini, iako kad se dogodi ovakva vrsta slučaja bi naravno odmah okrivili roditelje jer nisu nadzirali svoju djecu. O roditeljima ćemo kasnije, ali jako je važno da znate da su ovi roditelji zapravo brinili o tome što im djeca rade na internetu, bili su upućeni u sve i čak su imali spoznaju o tome da su njihove kćerke zapravo malo opsjednute sa tim imaginarni likun Slendermanom. Ali pomislili su da njihove kćerke doživljavaju tog lika kao samo zabavu i igru, kao što bi doživljava i ostatak djece. Naprimjer, ja kad sam bila mala, ja sam bila opsjednuta sa duhovima. Onako, bilo bi me zabavno malo prestrašit se i pogledat neki horor, na primjer. Ali zapravo je normalno da sva djeca imaju neku čudnu obsesiju sa nečim. I to zapravo nije neki ogroman red flag koji bi roditelj treba uzeti za svoje dijete. Ali, nažalost, ovi roditelji su trebali. Dakle, Morgan i njena prijateljica su bile jako bliske i oboje su se borile sa nekakvom vrstom nasilja u društvu, u školi. Definitivno nisu bile one popularne cure. Bile su, da kažem, malo čudne. I Anissa je bila prva koja je otkrila priču o Slendermanu i postala je jako opsjednuta sa samom pričom i ona je zapravo pokazala tu priču svojoj prijateljici Morgan. Well, I told her about them and then she said, oh my god, I saw Slenderman when I was like five. He's stalking you, you see him in your dreams. Do you just see him when no one else does? Jako važna stvar koju morate znati o Morgan je ta da je njoj kasnije dijagnosticirana šizofrenija. Njen otac je također bio šizofreničan i sa tom bolesti se borio cijeli svoj život. Roditelji Morgan su bili jako svjesni da postoji velika šansa da će neko od njihove djece tokom života također bolovat od šizofrenije, pošto je to relativno nasljedna bolest. I roditelji su zapravo bili uvijek vrlo
oprezni što se toga tiče. I šizofrenija nije samo onako bilo kakva bolest. Znači, depresija za šizofreniju je doslovno neusporediva. Ukoliko imate šizofreniju, vi doslovno vidite i čujete stvari koje ne postoje i vi ste 100% sigurni da je to tako. Ja osobno sam bila na odjelu psihijatrije dok sam išla u školu i bili su ljudi s kojima smo mi pričali koji su nam tvrdili da oni vide vraga koji im govori da moraju napraviti nešto i ukoliko to ne naprave da će se nešto užasno dogoditi, poput da će neko ubiti roditelje, da će neko nauditi, da će neko nauditi ljudima iz njihove familije. Znači, to su onako ozbiljne bolesti. Tako da šizofrenija nije nekakva zezancija, nije nešto što bi se trebalo uzeti zdravo za gotovo, to je ozbiljan problem. I Morgan je, na primjer, do kasne dobe, znači do neke 9-10. Godine vjerovala u djeda Božićnjaka, što u nekoj dobi djeca jednostavno prerastu i njihov zdrav razum kaže dobro, ovo ne postoji, kao nekako imaju logičko razmišljanje, dok na primjer djeca koja imaju stvarno mentalnih problema nemaju taj osjećaj. I Morgan je nažalost bila jedna od njih. I Morgan i Anisija su razgovarale o Slendermanu čak prečesto. Oboje su vjerovale u njega i razvile su nekakvu zajedničku vrstu opsesije sa samim Slendermanom. Znači, one su zapravo mrtve ozbiljne mislile da Slenderman postoji. Ali što niko nije znao je to da Morgan zapravo vidi Slendermana pošto boluje od šizofrenije. Što također i to niko nije znao. I tako su njih dvije lipo odlučile da žele postati službeni fanovi i sljedbenici Slendermana. Što bi te zapravo omogućavalo da živiš sa Slendermanom u njegovoj vili za koje su djevojčice zaista vjerovale da postoji u nacionalnom parku po imenu Nicolette. A jedini način na koji možeš postati Slendermanov sljedbenik je taj što ćeš ubiti dijete. I tako ćeš sebi osigurati mjesto u njegovoj vili. A pošto Slenderman svakako ubija djecu, tako ćeš i osigurati da Slenderman neće ubiti tebe. I ukoliko ubiješ nekoga, na taj način si Slendermanu dokazao da ga poštuješ i cijeniš i on te iz tog razloga neće nikad ubiti i možeš s njim zauvijek živjeti u toj njegovoj velikoj prekrasnoj vili. Praxies, or servants as people call them. Morgan said, hey, Anisa, we should be proxies. I'm just like, okay, how would we do that? She said, we have to kill Bella. And do you know why she said that? Like, why she said that? Because we had to supposedly prove ourselves worthy to Slender. Tako da postoji i mogućnost da su djevojčice išle ubiti nekoga iz straha prema Slendermanu zato što su sebi htjele osigurati neku vrstu sigurnosti, budućnosti, da ih taj Slenderman neće pokušat ubiti. Još pogotovo ako uzmete u obzir da je jedno od ove dvije djevojčice zaista mentalno bolesno, tako da ove djevojčice su odlučile da zaista one moraju ubiti nekoga i u jednom trenutku su se dogovorile da će ubiti njihovu najbolju prijateljicu. Ona također ima 12 godina i zove se Peyton. How well did you know these two other girls? They were best friends. About fourth grade. Fourth grade is when we met Morgan for the first time. They say Peyton would talk to Morgan every night on the phone. The other 12-year-old, Anisa Wire, they had not met. But they say Peyton knew her from school. Peyton se dogovorila da će prespavat kod Morgan 35.2014. I to je bila nekakva vrsta rođendanske proslave zapravo. Peyton je već ranije spavala kod svojih prijatelja i ovo je zapravo za nju bio još jedan petak na večer koji će prespavat kod svojih prijatelja. Plan je bio da se cure odu rolat po gradu, pogledaju neki film i samo zaspu u kući Morgan. Kad bi izvana gledao ovu situaciju, tu apsolutno nije bilo razloga za brigu, pošto su to curice od 12 godina koje se idu rolat po kvartu, malo će pojest picu, pogledat film. U kući su roditelji koji nadziru cijelu situaciju, roditelji nadziru koji film će gledat, paze da cure ne izađu iz kuće, ali njihov plan je bio da oni ubiju svoju
treću najbolju prijateljicu. Morgan i njena najbolja prijateljica su se dogovorile da će ubiti Peyton te večeri prilikom njenog spavanja, ali sama Morgan se uplašila cijele situacije i ideje da će ubiti Peyton, tako da je odlučila da joj da još jedno jutro prije nego što je one zajedno ubiju. Tako su se cure sljedećeg jutra probudile, doručkovale. Čak majka Morgan je doručkovala sa curama. Rekla je da je bilo prekrasno jutro u subotu. Djevojčicama je pripremila borovnice i tostove. Nije bilo nikakvih red flagova. Djevojčice su se zabavljale, smijale. Tako da roditelji zapravo nisu mogli sanjati o tome šta njihove čerke zapravo planiraju napraviti. Tako da ove djevojčice su pitale Morganinu majku mogu li otići malo u park da se zabave i majka je naravno rekla možete, nije vidjela niti jedan razlog zašto ne bi mogle. Park je bio doslovno nekoliko metara od njihove kuće. Tako da tri djevojčice su otišle u park i isplanirali su da se igraju sakrivača i na taj način nekako odvoje Peyton od sebe. I logično isplanirali su igru skrivača kako bi se nekako premjestili u šumu. Naravno kako ih niko ne bi vidio da ubijaju svoju prijateljicu Peyton. I told Bella we were gonna play hide and seek. We're gonna hide one place, I was gonna hide another and then Morgan and I were gonna be like lionesses chasing down a zebra. Čak jako proračunato za djecu od 12 godina. I tako prilikom ove igre skrivača Morgan je uhvatila priliku da izbode Peyton 19 puta nožem. The hand knife on Morgan's hands and the knife that says I can't do it, you know where all the soft spots are. And then I give it back to her and say you do it, go ballistic. And then Morgan said I'm not doing it until you tell me to. Morgan je šapnila svojoj najboljoj prijateljici Peyton jako mi je žao i izbola je sa nožem kojeg je ponila iz svog vlastitog doma. I started walking away and then like when I was 5 feet away I said now. And Anissa says now. She said Morgan now. And Anissa turns her back. Morgan got on top of Peyton's legs. She sat on her legs and then she got her face real close to Peyton and whispered in her ear, I'm so sorry. Peyton je prilikom ove situacije cijelo vrijeme vrištala, govorila Morgan kako je mrzi, da ne može vjerovati da joj ovo radi. U to vrijeme je i Anissa vrištala, jako mi je žao, Morgan je također vrištala, jako mi je žao, ne želim ovo napraviti, ali moram. I by the way, do današnjeg dana oni o Peyton pričaju kao o svojoj najboljoj prijateljici, uopće nemaju predodžbu ili percepciju šta su one tu loše napravile. Jer su očito bile toliko prestrašene od tog Slendermana da su doslovno mislile da se ovo jednostavno mora napraviti. Na samom ispitivanju u policiji Morgan je tvrdila ja ovo nisam tila napraviti, ali plašila sam se šta će se dogoditi ako ovo ne napravim. What did you do with him? I was afraid of what would happen if I didn't. I was really scared knowing that Slytherin could easily kill my whole family in 3 seconds. When Morgan said to you that if we don't do this for Slender, our families are and loved ones are going to be killed, do you honestly believe that? Nakon što su Morgan i njena najbolja prijateljica izbole Peyton, rekle su joj otišemo potražiti pomoć za tebe, nemoj se micat. I nakon što su otišle od Peyton, uputile su se prema nacionalnom parku Nicolet u kojem se navodno nalazi vila Slendermana i Slenderman sam. A taj nacionalni park, odnosno šuma, se nalazi 5 sati vožnje od lokacije gdje su one bile u tom trenutku kad su izbole Peyton. Tako da možemo primijetiti kako su se one stvarno dale u posao. Ove djevojčice su stvarno bile van svake pameti. One su stvarno krenile pješačit do Slendermanove vile. Uzele su nož s kojim su izbole Peyton, stavile ga u svoj ruksak i uputile se pješke jedno, pa ne znam, ako 5 sati treba vožnje,
To je kod da se sad uputiš pješke iz Splita do Zagreba. I sad priča zapravo postaje jako zanimljiva. Peyton, djevojčica od svega 12 godina, je uspjela ispuzat iz šume. Znači doslovno je na svojim koljenima i rukama puzala iz šume van, molila za pomoć, derala se sa 19 ubodinih rana od noža. I nekako nekom magijom je uspjela iz šume ispuzat i leć na cestu gdje neko može pronaći. I tako je jedan biciklist prolazio tom cestom, vidio djevojčicu izbodenu punu krvi i naravno nazvao hitnu pomoć i policiju. And you were biking by and she says to you what? Could you help me please? I've been stabbed multiple times. I quick got out my cell phone, I was shaking and dialed 911. I just stayed with the 911 operator and jedna Peyton od 12 godina se obratila biciklistu i rekla mu je: molim te, možeš li mi pomoć? Prijateljice su me izbole više puta, možeš li nazvat hitnu pomoć i moje roditelje? 911, what's the address of your emergency? Waukesha County Linnean, transfer over a caller on Big Bend. That's a dead end just south of Rivera. Okay. Came upon a 12-year-old female. She appears to be stabbed. She appears to be what? Stabbed. Stabbed? Correct. Okay. Sir, are you still there? Yes. Hi, sir. So, are you with this 12-year-old female? Yes. She says she's having trouble breathing. She said she was stabbed multiple times. Stabbed multiple times? Yeah. Okay, sir, are you with her right now? Yes. Is she awake? She's awake. Is she breathing? Yeah, she's breathing. She said she can take shallow breaths. She's alert. Okay, stay with her. We're sending the police department. Don't hang up, okay? Oh, hold on just a minute. Don't hang up. Okay. Okay. Hold on just a minute, sir. We're sending officers. Okay. Is there any assailant around? I didn't even look. I don't see anybody. Stay right with her, sir. Is she on the ground or is she standing up? No, she's laying on the grass. Laying on the grass. Stay right with her. Just let me know if she is remaining conscious or not, okay? Okay. Is there any bleeding going on? Her clothing has got blood on it. Where are the wounds? Do you see where the wounds are? No, I don't know if I should be rolling her over and checking or not. I'm bothering you at all? My shade? Okay. She's very strong. And she didn't say who did this or how it happened? I don't know if she wants to be talking. I started to ask okay. her. And then that's okay. If she's... Try to save her energy, I think. Okay. I offered her water because I had a water bottle on my bike. The other thing she said was she's having trouble breathing. Djevojčica nije bila pri sebi, logično jer je imala 19 uboda nožem po cijelom tijelu. Morgan ju je izbola po trupu, po rukama, po nogama, gdje god stigla. Što je najfascinantnije iz ove cijele priče, jedan ubod nožem je bio doslovno 1 milimetar. Znači 1 mm udaljen od njenog srca. Dva uboda su pogodila glavne arterije, tako da izgledi za njeno preživljavanje su bili izuzetno mali. Uopće nije mogla komunicirati, mogla je jedino odgovarati sa da i ne pitanjima, ali kad su policija i hitna pomoć došli do nje, ona je njima samo rekla: moje prijateljice su mi ovo učinile. I uspjela je izgovoriti samo njihova imena. Peyton je hitno prevezana u bolnicu, stavili su je na odjel intenzivne i pozvali su njene roditelje. Doktori su rekli da ima 25% šanse da preživi ovaj napad. Doktori su zapravo bili zapanjeni kolika je šansa da je ubod nožem stao točno 1 mm od glavne srčane arterije. Znači da je taj ubod bio točno 1 mm dublji, ona bi 100% umrla od srčanog ili krvarenja. The knife came directly down at this point where this large branch was coming off of this major artery and cut through the tissue overlying it so that the vessels were totally exposed by this injury. The knife cut through the tissue but not the artery itself. Exactly. The knife stopped at the wall of the artery. And had it not, he would have had a major heart attack from the amount of bleeding and probably died within a minute or two. Ali na svu sreću Peyton je preživjela. And out, and I rushed over to her, and I put my arms around her, and I laid next to her, and I hugged her, and I said, you're gonna be okay, it's gonna be fine. And all I hear is, there's 5 on her arm, there's 7 on her leg, and I'm thinking, what, 7? What? Nurse says, all right, I count 19, and then the second nurse said, I count 19 as well. 19, what, this,
There's no way. Nedugo nakon, Morgan i njena prijateljica su pronađene kako šetaju cestom i kad su ih pretresli, pronašli su nož u njihovom ruksaku. The two other girls are found. They were right here along Interstate 94 heading out of Waukesha. A knife with a 5-inch blade found in one of the girls' bags. I nakon što su dovedene u policijsku postaju, one zapravo uopće nisu pokušale negirati sve ovo. Nakon čega su naravno odvedene u policijsku postaju na ispitivanje i objasnile su cijelu situaciju u vezi tog Slendermana. Who's Slenderman? He's this tall, faceless man who preys on children. Who tells you about him? He's everywhere. How do you know that? Because I've read so many things about him. Tell me about him. He watches you. How does he watch you? He can read minds and he has teleportation skills. Why did you decide to stand Peyton? I objasnile su kako one ovo zapravo nisu htjele učiniti, kako su pokušale pronaći neki drugi izlaz iz ove situacije. Čak su i policiju upitale kako je njihova prijateljica Peyton i je li dobro. Što nam ukazuje na činjenicu da su one doslovno bile van zdravog razuma kad su ovo učinile. Nakon što su djevojčice dovedene u policiju, također njihovi roditelji su pozvani, oni su bili van pameti, nisu mogli vjerovat šta čuju. Mislili su da je došlo do nekakve vrste zabune, da njihove kćeri nisu u stanju izbost nekog 19 puta, doslovno nisu vjerovali šta čuju. Geyser's family left the courtroom in tears, refusing to speak when we pressed Wire's father about the crime. Peyton je, kao što sam rekla, preživjela i puštena iz bolnice nakon 7 dana i vratila se u školu na jesen 2014. godine. Svi su zapravo bili zapanjeni sa činjenicom što se Peyton uspjela tako brzo oporaviti. A kamoli što je uspjela preživjeti ovakav napad. Some people would say she's doing remarkably well given what's happened to her. I would say that way beyond expectations, I'm astonished at the way that she's been able to recover. And tonight, we are happy to show you the pictures. Her walk down the driveway to the car. Mom driving her back to school. I tako Morgan i Anicia su zadržane u policiji i bile su onemogućene da vide svoju obitelj, prijatelje, braću, sestre i sudac je odlučio da će im sudit kao odraslima u vezi ovog slučaja. Što je zapravo jako čudno kako sudac može odlučit da će djevojčicama od 12 godina sudit kao da su odrasli. Ali ko sam ja da se protivim, pošto očito je sudac procijenio da ovakva katastrofa koje su one uspjele napraviti je dosljedna odraslom razumu. Ali opet s druge strane, možda se neko neće složiti sa mnom, možda bi se djeci trebalo suditi kao da su djeca. Ali opet, djeca su nekog pokušala ubiti. Falija je doslovno 1 mm da nekog ubiju. Tako da odmah mi molim vas u komentare napišite da li je pošteno djeci suditi kao da su odrasli ili bi se djeci trebalo suditi kao da su djeca. Mislim, djeca ne bi trebala pokušat ubiti nekoga, ne bi trebala nekoga izbost nožen 19 puta, kao to ne bi očekivao od djece. Postoji jedan slučaj u kojem je dječak od 13 godina ubija svog, ja mislim, prijatelja i do dana danas je u zatvoru, dobija je presudu za doživotni zatvor. I napišite mi što mislite o tome, da li je to pošteno da neko od 13 godina dobije doživotnu kaznu u zatvoru, pošto ta osoba nije dobila nikakvu, ajmo reći, drugu šansu, nije dobila nikakvu psihološku pomoć, također taj dječak od 13 godina je isto bolova od mentalnih bolesti, odrastaje u vrlo nestabilnoj okolini. Jer bi se trebala takva osoba možda pustiti na slobodu i da joj se da druga prilika da doživi nekakvu vrstu rehabilitacije, da je se pošalje na nekakvo liječenje. Jer ako zatvorite nekoga sa mentalnim bolestima, te mentalne bolesti će se samo utrostručiti. Kao neće se dogoditi ništa
produktivno u vezi toga. Koliko mislite da bi i taj dječak od 13 godina i Morgan trebali ostati u zatvoru do kraja života? Ja sam u potpunosti slažen s vama. Ova je pokušala nekog ubiti, išla je doslovno sa namjerom, samo je puka slučajnost što nije nekog uspjela ubiti. Slobodno napišite u komentare, pošto ja se također slažem s vama, ali onako nekako neki mali empatični glas razuma mi govori kao možda su ova dica zaslužila nekakvu vrstu rehabilitacije, ne znam. Definitivno možete o tome prodiskutirati u komentarima ako želite. U nekim člancima koje sam čitala, neki ljudi su čak i zahtijevali smrtnu kaznu za ove djevojčice, ali zasigurno mislim da bi puno više ljudi trebalo obratiti pažnju na mentalne probleme koji se događaju danas i da se postavi pitanje da li nekog možeš zapravo optužiti ukoliko je mentalno bolestan. Morgan je u zatvoru, nema pristupa prozorima, nema dozvolu da šeta vani, znači nema pristup dvorištu, a ova djevojčica je dijagnosticirana sa ozbiljnom šizofrenijom. A možete i zamisliti kako bi bilo, zapravo ne možete zamisliti kako bi bilo imati šizofreniju i nemat pristup vanjskom svijetu, nemat pristup izvoru svjetla i nemat pristup svojim roditeljima, prijateljima ili obitelji. Tako da možete samo zamisliti kako se ona osjeća sad u zatvoru. Na suđenju ove djevojčice, odnosno njihovi roditelji, su iskazali da djevojčice nisu krive. What happened at a certain point, the two of you left? Yes, I thought that it was just about proving that this fictional character existed. I have no idea what Morgan's motivations were. Ovaj slučaj je potrajao čak 3.5 godine. Morgan je dobila 40 godina psihijatrijskog zatvora, što bi zasigurno bilo bolje od pravog zatvora gdje ne dobiva apsolutno nikakvu medicinsku pomoć obzirom da boluje od šizofrenije. The case has since taken 3.5 years to go to trial, and just days before Geiser's trial was to begin, a plea deal. And that breaking news, 15-year-old Slenderman stabbing suspect Morgan Geiser will avoid a trial. With a plea now almost finalized, Geiser is facing up to 40 years in a mental hospital. The deal does not contain a minimum sentence, meaning she could ask to be released at any point. Pošto ove djevojčice su ipak toliko mlade i ispred njih je cijeli život, i ukoliko boluju od neke bolesti, opet zaista postoje ubojstva i slučajevi koji su učinjeni od strane mentalno bolesnih ljudi koji uopće nisu imali namjeru da nekoga ubiju, ali jednostavno bolest ih je natirala na to, tako da bilo bi lijepo da se takvi ljudi izliječe i da im se makar pokuša pomoć u neku ruku. Na kraju dana niko neće pobijediti ovaj slučaj. Ove djevojčice su zaista pokušale ubiti nekoga, ali na svu sreću nisu uspjele. I na svu sreću Peyton je preživjela ovaj horor, a Morgan zapravo vidi i čuje stvari koje uopće ne postoje. Do dana današnjeg Morgan boluje od šizofrenije i vidi svoje imaginarne prijatelje u toj zatvorskoj ćeliji u kojoj ona je. Želim samo posvetiti minutu ovog videa za Peyton, koliko je snažna i zapravo neuništiva djevojčica koja je uspjela sve ovo preživjeti i za 7 dana se vratiti u školu kada se ništa nije dogodilo. Svega tjedan dana nakon što je neko pokuša ubiti se vratila u azil za životinje i brinila se o mačkama, što je bila onako omiljena aktivnost. And for that birthday, Peyton headed back. The one place that still makes her smile most, the animal shelter, not far from home. Otišla je na koncert Katy Perry. Novinari nisu uopće htjeli ispitivati o situaciji koja se dogodila u šumi, odnosno u tom pokušaju ubojstva, jer je nisu htjeli prisjećati na te grozne trenutke i pustili su je da živi svoj život, hvala Bogu, kakav je i živjela do sada. Zapravo, svi su htjeli vidjeti kako se smiješi ponovno. Kad su novinari ušli u sobu Peyton, vidjeli su jedan cijeli zid prekriven u onako srcima od kartona, odnosno od papira, koje su poslali ljudi iz cijelog svijeta. Srca su bila u ljubičastoj boji, koja je logično njena omiljena boja. When we went inside Peyton's room, her walls were covered in purple hearts,
Peyton's favorite color. On them, messages from children and from parents all over the world. All of them writing to the survivor who told her parents, I wanted to live. A sud za ove dvije najbolje prijateljice je odlučio da možda one ne bi trebale do kraja svog života biti zatvorene u zatvoru, već da im se treba pružiti nekakva medicinska pomoć i da im već i ovako i onako život neće biti lagan. Tako da na kraju cijele ove priče Anisa je dobila 15 godina zatvora za pokušaj ubojstva drugog stupnja, pošto ona nije bila osoba koja je izbola Peyton, a Morgan je optužena za prvi stupanj ubojstva i poslana je u psihijatrijsku ustanovu, znači zatvorenu psihijatrijsku ustanovu, na 40 godina. Znači, izaće kad će imati 52 godine, ja mislim. Ukoliko bude u nekom smislu napredovala, ukoliko doktori vide da je ona stvarno ozdravila, možda je puste i ranije. Pročitala sam članak da se Peyton posvetila medicini nakon svega ovoga, kako bi pokušala pomoći drugim ljudima nakon cijelog ovog njenog osobnog iskustva. Anisa je puštena sa svojih 19 godina iz zatvora, tako da mislim da sam vam sve ispričala i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Definitivno mi napišite svoje mišljenje u komentare. Pošto ovo nije jedan onako klasični slučaj riješenog ubojstva, praktički nema uopće ubojstva, ali imamo pokušaj ubojstva koji je onako slučajno pokušaj, pošto je falio milimetar da bude zapravo ubojstvo. Imamo jednu jako čudnu situaciju gdje su ubojice praktički djeca od 12 godina, uz to što je ubojica osoba koja je izbola nožem djevojčicu, neko ko ima šizofreniju. Tako da zanima me stvarno vaše mišljenje, da mi napišete u komentare šta kažete na ovakvu presudu. Da li se slažete s ovim ili bi možda ovim djevojčicama dali nekakvu veću kaznu? Ja osobno možda i bi, mada se slažem s tim da je obijema djevojčicama definitivno potrebna nekakva medicinska pomoć. Tako da ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nemojte zaboraviti na kod SCARY za 15% popusta na sve sa ela.shop. Imate link u opisu ovog videa, nemojte zaboraviti pretplatiti se i lajkati ovaj video i ništa, vidimo se sutra, to je bilo to, bye!